Crna Gora postala je novi dom mnogima, među njima i velikom broju ljudi iz Rusije koji odlučuju da svoj život započnu upravo kod nas. Nešto više od 13.500 ruskih državljana ima odobren privremeni ili stalni boravak u Crnoj Gori. Među njima i naš sagovornik Aleksandar Ribin koji je odlučio da se preseli u našu zemlju, a šta se krije iza tih odluka, Ribin odgovara. Ja pobudilo prijehati u Crnogoriju, naverne... Cijeloga života sam razmišljao o nekim bližim evropskim zemljama i Crna Gora se našla kao odlična mogućnost. Prvenstveno kao turistička lokacija iz turističke opcije pretvorila se u super priliku za dalji život. 2 godine je trajala adaptacija i zaista mi se svidjela zemlja, naročito priroda, lijepo more i planine i mislim da je to bilo glavno mjerilo koje mi je pomoglo da donesem odluku da se preselim ovdje. Skladan i miran život i priroda koja oduzima dah su, kako Ribin kaže, ključne stavke koje krase našu zemlju. On je ovdje pronašao ono što je dugo tražio, balans između modernog načina života i očuvane tradicije. A od prednosti koje ima Crna Gora u odnosu na druge zemlje, Ribin izdvaja. Imućstva jest. Naravno da ima prednosti. Broj jedan je, kao što sam rekao, priroda, koja je zadivljujuća. Za nju važi parola da se ljepota ove zemlje riječima ne može opisati. Druga prednost u odnosu na primjer Moskvu je gostoprimstvo i ljubaznost. Svi su ljubazni, uvijek pitaju da li nam treba neka pomoć. Ukoliko uđeš u market, svi su nasmijani, svi te pozdravljaju, uvijek žele da nam pomognu, što je naravno jedna velika prednost. Iako mu najviše prijaju mir i priroda, kaže da mu ponekad nedostaje dinamika Moskve. Posebno brza dostupnost usluga, veći izbor kulturnih događaja i razvijen saobraćaj, naravno. Još jedan, ne manje bitan moment koji je jako važan za savremeni život je nedostatak usluga, koje želimo da dobijemo i kao turisti i kao doseljenici. Nedostatak usluga i slabo razvijena infrastruktura u poređenju sa Moskvom je ogromna razlika. Također ima i ogromnih kulturnih razlika, najviše u kulturnom nasljeđu, jer u Rusiji imamo i Moskvu i Sankt Petersburg, koji su bogati kulturnim spomenicima. On je ovdje pronašao mnogo prijatelja i djevojku koja mu pomaže u svemu. Posebnu adaptaciju društvo koja je, kako kaže, bila ne tako jednostavna. Adaptacija je bila dovoljno tako složna, potomu što u nas... U suštini adaptacija je bila malo čudna, zbog toga što između nas postoji kardinalna razlika između načina života u poređenju sa Moskvom. U Moskvi svi negdje žure, rešavaju svoje probleme. Ovdje ono što mi se također svidjelo su ljudi koji su toliko opušteni, smireni. Ukoliko ne mogu da riješe neki problem, neće se previše opterećivati, jer je duševni mir prioritet. I upravo zbog toga si moj lični način života izmijenio. A djevojka mi pomaže, posebno oko jezika, jer je ona odavde i ko će me bolje naučiti jezik od onoga čiji je to maternji. A šta mu se najviše sviđa u našoj, a malo i njegovoj zemlji, Ribin kaže. Što se mene tiče, posebno mi se svidio jedan mali grad u Crnoj Gori, to je Mojkovac. On mi se najviše sviđa od svega. Ja sam tamo pronašao nešto što je blisko mojoj duši i stvarno volim da provodim vrijeme tamo. Put do toga grada je prepun prizora. Jednostavno svaki put se oduševim kada vidim planine koje se susreću na putu do tog grada i sami grad. I naravno, još jedno od mojih omiljenih mjesta je Durmitor. Prosto neopisiva ljepota jezera, planine, to je obavezno mjesto za posjetiti. Ove godine je bio u Moskvi i kaže da nije imao osjećaj da je došao kući. Već kada je govorio o Crnoj Gori, nazivao je svojom zemljom. Zemljom u kojoj se sa ljudima još uvijek sporazumijeva na engleskom, ali se isto tako trudi da nauči naš jezik i da se što brže i lakše uklopi u društvo i svoj novi dom. Ja sam Aleksandar, ja sam iz Moskve. Hvala, čao.